putuje se lagano i umjereno prema Korenici. Za nekoliko trenutaka ćemo proći kroz mjesto Vrhovine. Temperatura je 28 stupnjeva u 16 sati i 16 minuta. Promet je nikakav. Zipline pazi medo 6 km. Kroz Vrhovine smo prošli nebrojeni broj puta, i po kiši, i po snijegu, i po suncu, i po noći, i po mraku. Tako je i sad, trenutno je sunčano, poluoblačno. Kontrola brzine, ulazak u naseljeno mjesto je s dozvoljenom brzinom od 50 km. U Korenici su veliki oblaci. Prolazimo kroz sami centar Vrhovina. Lijevo šumarija. Desno imate Jurčević grill. Nismo još ništa tu jeli, ali jedan dan ćemo čevape pojesti, tako? Vidit ćemo kad se budemo vraćali, ako budu radili. Mogli bi svratiti. Parking je uređen. Eto. Hoće Delić, hoće. I te kako hoće. Skela se stavlja na kuću. Došlo vrijeme da se stiropol stavlja. I to je bilo to. Lijepi pozdrav i za kraj ovdje možete popiti kafu, sok, kafe bar, Plitvice. Lijepi pozdrav.